Snimka s Izudinom Alićem obišla je svijet. Danas je u Zagrebu povodom 20 dana sjećanja na genocid koji se dogodio 11. srpnja. Našoj ekipi otkrio je kako se nosi 20 godina s tragedijom koja mu je obilježila život. Ovo je Izudin Alić, dječak kojeg je Ratko Mladić potapšao po obrazu i dao mu čokoladu. Tada je imao 12 godina. Danas, 20 godina kasnije, kaže da je tu snimku pogledao samo jednom, jer su sjećanja i dalje bolna. Ostalo je i dalje jednako, gotovo, jer to se sjeća, znači, prije 20 godina što je se desilo, znači, u Srebrenicu potičano, taj genocid i tako. Ne, tu ne. To ne mogu zaboraviti. Te 1995. nije znao tko je Ratko Mladić, jer je, kako kaže, bio dijete. Danas zna, kao što zna što bi mu rekao kada bi se Mladić opet našao ispred njega. Pa ima, ja bi njemu rekao, i želio bi, znači, da ga osude, znači, na to, jer je počinio taj genocid u Srebrenici. Vrijeme kao da je stalo za stanovnike Srebrenice. Neki se nikada nisu vratili, a neki kao i Izudin nisu mogli reći ne svojem rodnom gradu. Danas nalazim se, znači, u Srebrenici, tu gore živim na selu, znači na svom rodnom mjestu gdje sam se rodio, tu živim i bavim se poljoprivredom, stočarstvom i tako. Danas se povodom obilježavanja 20. obljetnice genocida u Srebrenici u kazalištu Histrion izvodi predstava Djeca sa CNN-a. Krene to kao jedna lagana komedija i uvuče publiku u tragediju. Eto, to je to. Jer oni su zapravo sakrivaju to što nose u sebi cijelo vrijeme i oni ne žele. I onda se to polako počne otkrivati i onda samo kao bomba eksplodira u njima. Upravo ta tragična sudbina dvoje mladih ljudi tema je ove predstave, koja je prvi puta 2008. godine izvedena u Zagrebu. Trebalo je skoro 10 godina da se stvarni događaj pretvori u priču. Razlog je bio to kad sam vidio snimke kada su ubijali one mlade Srebreničane. I to je bio razlog i gledao sam, nisam mogao sebi doći. I to je bio nekakav okidač da krenem u to. Ni sam Izudin nije mogao sanjati što će mu budućnost donijeti. A danas kada bi ga se tapšalo, to bi bilo zbog velike hrabrosti i još većeg srca. Marko Hadžur, N1 Zagreb.